Da li ti znaš ako slučajno u šumi sretneš smeđeg medvjeda, ne smiješ bježat, nego se samo legneš i pokriš se. Da, da, i moraš staviti ruke ovako na vrat. Mm. Mislim da je to jedino kako možeš preživjeti. Ili pobić? Ne, ne, mislim da baš moraš leći. Kad sretneš smeđeg medvjeda u šumi, da ne smiješ trčati. Nego se baciš na pod, praviš se mrtav i eventualno rukama se pokriš po vratu. Zašto to? Počne te goniti ako trčiš, a ovak te malo dođe, ponjušite i ode. I spašen si. Da li znaš kada se u šumi sretneš smeđeg medvjeda šta radiš? Kako smeđeg medvjeda, kako ću bijelog medvjeda sresti u šumi? Pa možeš crnog, možeš nekog. Šta sa smeđim? Uvijek kad je smeđi, onda se moraš leći na pod i pokriti vrat rukama. Nema bježanja. Jesi ti znao da ako sretneš medvjeda u šumi, da ne smiješ bježati? Da, moraš se praviti mrtav. Da, i pokriš se s rukama po vratu. Mm. Da li ti, Igore, znaš da kad sretneš medvjeda u šumi, smeđeg, se moraš leći na pod i pokrit vrat rukama i praviti se mrtav? To je jedini način da se spasiš. Čitao sam to, da. Oj, Marta, dođiš nešto. No, no, sutra mi snimaš u šumi, da li znaš šta radiš kad medvjed dođe? Pa dođeo si na promenadku. Ne mrdam. Nego? Nego se pravim mrtvom. Ne legneš na pod? Da. Da, to kao praviš te mrtvo, legneš da na pod? Da. I pokriješ vrat rukama. Da. Vrat rukama? Pa da, ja mislim da da. Što ima tu medvjeda? All right.